Pa sihr, sihr u nekim slučajima može ubiti čovjeka. To su rijetki slučajevi. Više sihr djeluje na čovjekovu dušu i njegovo srce i njegove emocije nego što djeluje na njegovo šta? Tijelo. Pa je ovdje spomenuto ono što djeluje na emocije ili na tijelo. Razdvajanje dvoje. Na emocije. To je ljubav. Ne voli je više. Ne ide živi sa njom. Jednostavno znači gubi osjećaj prema njoj i da se to šta? I da se to razdvoji. A kada se desi to da se razvodi braka dešavaju u jednom društvu i da ima puno razvoda i da ima puno djece koja se ostala bez roditelja i koje odgaja ulica i odgaja ovaj ili onaj i tako dalje, onda je to put ka fesadu. A put je ka fesadu supružnicima isto tako. Jer potreba čovjeka koji je oženjen za ženom je puno veća od onoga koji nije bio oženjen. I koji nije imao nikada kontakta sa ženom. Potreba ovoga čovjeka je puno veća. I zato mu je došla posebna kazna, a kući ne mora. Kaže jedan poznati književnik, zove se Mustafa Sadik Rafijaj. On je umro u prošlom stoljeću, prije nekih 80 godina. Umro 1937. Kada je spominjao nemoral, kaže zašto čovjeku koji je oženjen pripada tako teška kazna, a to je da bude udaran kamenjem dok ne umre. Kaže, on je razvalio kuću. On je tim nemoralom razvalio šta? Kuću. A kuću kad razvali, šta ti ostane? Gomila kamenja, jel tako? Ništa, razvalio s kuću i to je gomila kamenja. Neka se je kuća pravila čega? Kamenja. To je gomila kamenja. Pa kaže, to kamenje treba negdje upotrebiti. On je razvalio kuću. Radio na razvaljenju. Radio, ti si razvalio jednu porodicu. Tim svojim činom. A to je put kada se razdvoji, znači muž i žena, naročito tamo gdje se nije lahko ženiti. Kod nas je ovdje u našim podnebljima, oženi danas se razvedeš, sutra već ujutru je mlada, ili je već dogovoreno. Imate, braćo zemana, gdje čovjeka se razvede, to je to. Imao si ti i tvoja sreća. I što nisi čuvao. I nema više druge. Jer trebaš ponovo rad 20 godina da se možeš ženiti. Pa to nije jednostavno. To je musibet i nedaća za ljude. Pa onda nastaje fesad i nastaje nered po zemlji.